Večeras u kino vali retrospektivna izložba 50 godina roka u Puli, koja obuhvaća razdoblje od 62. do 2012. godine. To znači da Pula živi rock'n'roll punih 50 godina. Jedan dio izložbe ste već mogli vidjeti u klubu Uljanik, znači za povodom manifestacije 50 godina kluba Uljanik i rock glazbe u Puli. Zahvaljujem se kinu Vali što su nam omogućili prostor da i ovu izložbu napravimo još jedanput uz neke ekskluzivne fotografije. I šta ti još kažem? Svi su dobrodošli. Uz to, povodom smrti Branka Črnca Tuste, danas ćemo imati svojevrsni omaž njemu u čast. Toto. Pa ono, lovi me neka nostalgija, ne stigne se sada toliko zbog posla, djece, nemamo baš previše, dosta smo se i razišli, neki su još uvijek aktivno, glazbeno aktivni, neki nisu, lovi me nostalgija, patim za tim vremenima, kad je to, čini mi se imalo puno veći značaj nego što danas ima glazba i svi ti bendovi. Evo, dakle, iščekujemo otvorenje izložbe 50 godina rock glazbe u Puli koja se danas otvara u predvorju kina Vali. A jedna zanimljivost, evo, je vezana i za Branka Črnca Tustu koji nas je, nažalost, jučer napustio. Evo, dakle, veliki čovjek, veliki prijatelj, još veći glazbenik. A ova fotografija predstavlja njegov prvi nastup sa Kud idiotima. Ovo se dogodilo 10.10.1985. u tadašnjem omladinskom domu Uljanik i vjerovali ili ne, publika kada je isprva dosta teško prihvatila, zašto je prije njega bio neki drugi vokal i kada je Tusta došao, onako doživljavali su ga kao nekog hipika što je bio. Bog me borba trajala godinu, dvije, ali kada je Tusta pokazao ono što uistinu zna i što je sposoban, priča se nastavila i trajala je do današnjeg vremena. Jako nam je drago kad vidimo to. Teško je reći ovako, kad gledamo sliku, mi imamo dojam da je to bilo recimo kao prije godinu dvije, a ne možda prije 30 godina. Ma nisi to. Jer i dalje se recimo nekako osjećamo kao i onda kad smo imali, ne znam, 18-19, kad smo bili u Uljaniku, mislimo da se ništa nije promijenilo što se tiče naše volje i entuzijazma za glazbu. Mislim da smo ostali isti. Evo, prije svega, drago mi je da danas možemo Pulu prepoznavati ne samo po rimskoj areni, po brodogradilištu Uljanik, po našoj povijesti, već i po rock'n'rollu kao muzičkom smjeru. I upravo ova izložba govori u prilog tome, to je jedna retrospektiva povijesti roka u našem gradu gdje, evo, možemo li puno toga naučiti. No, s druge strane, na neki način svi skupo osjećamo jedan gorak okus zbog prerodnog odlaska našeg dragog sugrađanina Tuste, koji je ne samo rock'n'roll i društveni život grada Pule zadužio, on je to učinio u puno širem kontekstu i s jednim ponosom mogu gledati na sve one pozitivne komentare koje možemo danas iščitati o njemu kao osobi, njegovom životu, njegovom doprinosu, no s druge strane prevelik gubitak za sve nas, čovjeka koji je zadužio grad Pule, koji će duboko ostati utkan u povijest našeg grada. Iznimno vrijedan i zanimljiv dokument rock scene u Puli, mislim šire, ne znam sad točno. Pa lijepo je, ima tu i prijatelja i brat je tu i cijela ekipa i lijepo je ovo vidjeti. Baš fora na jednom mjestu sve snima. Lijepo se to uspomene, a i neka stara dobra vremena, ono, za razliku od današnjih. Pa lijepo je, ono, napravili su. To biti ono produžena izložba, produžena, promijenjena, modificirana izložba koju su imali u Uljaniku. Znači, na njihovu obdisu. Super je što vidim neke nove fotke koje prije nisam vidio. Što sam čak uspio i pronaći neke bendove za koje nikad nisam čuo. Što sam vjerovao da takve bendove ne postoje. Super je što je da tu glavna fotka posjećena Tusti. Tako da je super malo vidjeti da Pula ima tu povijest roka koja traje i traje. Evo, sviđaju mi se slike golih jaja, bivših Kud idiota i Sakea. Tusta će nam ostati u sjećanju kao jedan vrhunski punk pjevač pun energije. Nezamjenjiv u tom poslu što se tiče punka.
glazbe. To je to. Da. I nek se drži gore čvrsto. Da, ja ću reći da je hrvatska glazbena punk scena izgubila jednog jakog frontmena u tom stilu i slobodno mogu reći da ko što je Freddie Mercury bio tova liga za Kvinovce, tako je Tusta za Idiote. Znači, čast svim drugim, ali Tusta, Idioti, Queen, Freddie Mercury. I Tusta, Lagati, Crna zemlja. I srećemo se, bez brige. Ok, to je to. Svima će želja ostati pusta, da i dalje pjeva o Idiotima Tusta. Tužno je završio i tužno se osjećam. Baš mi je žao, ali iskreno. A šta da kažem, što je kad sam ja snimala od Malena pa do Uljanika odradio. Tako da... Lovio se me na črnu nogu. Nemam šta da više ono. Je, je, sve je bilo. Ono, ostaje nešto u zraku, ostaje... Sada ne može reći baš. To je život. Ostojamo, mi s njim ostojamo s nama na neki način. Evo, molim vas jednu minutu šutnje za tvoje. Rekla je ne, neću, neću nikad više.